Nemoj biti neutralan, imaj svoje mišljenje. Like ili dislike, ali klikni. Ljudi moji, sneg, kao što možete da vidite. Na šta ričim, ovako. Mi smo se u Francusku doselile 2017. godine. Ne, mi smo se u Francusku doselile 2012. godine. Prve godine kada smo se doselile, prvo smo živjeli na moru, na Azornoj obali, i tad je prvi put, posle ne znam koliko godina, u Francuskoj padao sneg i možete zamisliti koliko je padao, toliko čak da je i na moru bilo snega i sve je bilo belo. Nakon toga uopšte nije padao sneg, uopšte. Nijedne godine, čini mi se, pa ako padne, padne malo i to se ono vidi da pada, a dole ništa ne ostaje. I sad posle 5 godina, 2017. godine, sutra je 1. decembar, pada sneg, pao je sneg i nismo vam snimile, to jest vidjeli ste na našem Instagram profilima, možda vam ubacimo negdje video koliko su to bile krupne pahulje, evo samo što je stao. I mi smo izašli svi napolje, sviramo sa komšijama. Znači ovdje kada pada sneg, pošto su Francuzi nisu navikli uopšte na sneg, ovdje imaju samo letnje gume i sve, bude opšti haos u saobraćaju, tako da je na moru te godine kada je padao sneg bilo strašno, nismo mogli u školu da idemo, svuda je bila gužva, zastoj u saobraćaju, haos. I evo sad opet pada, tako da ne znam da ćemo sutra idemo u školu, ako opet nastavi noćas da pada pa bude puno, pa metro možda ne bude radio, vozovi i tako to, nadamo se, šalim se. Tako da vidite, ipak je ovo velika količina snega. Nadja, pravimo sneška. Kuku! Evo, tu su sve naše komšije i mi, i oni pokušavaju da prave sneška. No, bez hotela! Šta? Šta? Stavlja s pogrešne strane. Učinu što badam da nežda. Evo ga. Ha, ha, ha. Ela ramen. Tako da smo malo ovdje sklonili sve snega, ali boga mi ljudi, sad ću vam pokažem koliko je palo snega. Jel vidite? Ček. Nije malo, boga mi. Tako da, jako sam sretna, nadam se da će opet padne mnogo svetlo nebo i sve. Samo da pada kiša, nije, i dalje malo pada. Nadja? Molim. Očisti malo tu sneg. Čekaj, znači si mrzli. Vlada. Ljudi, vidite ulicu. Sve je belo. Znači ovdje blizu nas ima jedno brdo i jedno polje. To je kao polje, mislim onako trave, sve što vam pokažem koliko je tu napadalo, jer pretpostavljam da je mnogo. Jo, ljudi, vidite kako je prelepo. Divno. Idemo da vidimo kako izgleda to brdo, jer možda možemo i da se sankamo, jer verujte mi, kažu pre, tu deca iz komšilika su nam pričali da kad je pre padao sneg, znači pre nego što smo se i mi doselile davno, davno, isto neke godine je padao sneg puno i oni su se tu sankali, tako da, ali inače stvarno baš retko ovdje pada sneg, uopšte nije takvo područje, ovdje uglavnom kiša samo, to je ti niko nije prošao ovdje. Ljudi! Ste spremni? Ne znam da vidite, evo ga brdo. I nebo! Mnogo lijepo izgleda. Sneg u Parizu. Ja su kola tamo. Bože, Nadja! Kriznula se. Ništa eto pa vam nisam snimila kako je pala. Nadja. Jebe sađe, naša su psa. Au, na sok se okliznula, pogledajte. Ignonka. Tatki. Kako se biš zove? Kapri, sun. A evo opet počinje malo snega, malo. Nadja, gdje ste se popeli? Sankanja? A to? On va tomber. Ah, mais j'arrive pas. Vas-y, ajde. Boxeur, ajde te. Vas-y. Attends, ja trebam ovdje da se popnem, čekajte. Ali malo sam se skrizala, čekaj samo da se popnem. Attends, gdje kaži mont? Čekaj. Sad. Bože, bože, bože. Ma vas-y, continue. Wow. Treba je nešto da on nije uspio. Aj, nađe zvezdu. U ne zna, kaže. Kom je pis? Bože, me sad čuvaj. Da on ne zna zvezdu. Bože. O, mg, pogledajte li ovo. Strašno. Sad kad se budem oklizla. Ljubi neka trava do voka, valjda. Čini mi se. Strašno, vidite vi ovo, molim vas. Ovo biti sa nož. Andjela. C'est grave à faire le rond. L'oréal. Et dessine-toi un petit oréal. Toi t'es plutôt... Ouais, un diable. On est méchant. Diable. Bon, là j'ai réussi. Trop bien. Rapide pas de sneg, rapide, rapide. Какой se do gore. Sad kad se budu okliznuli. Prelepo. Ja sam oduševljena kako ovo izgleda. Gađaju me. Ne uspevaju da me pogode. Vazi encore! Bože, bože. Da, Sanke! Evo, evo, i nije me pogodio. Da će. Mete vo kapuš! Sad će da se spreme i da se spuštaju. Au, ljudi, jeste spremni? I mislim da su spremni, kreći. Ajde, legaju. Emina nije. Preko prezatni. Njemu se valjda vrti u glavi. Ta tetki torn. Aj, ba, že se. Nadja, ça va? Inače, mnogo je smiješno i njegova mama se zove Nadja od ovog druga. Tako da imamo dve Nadje u komšiluku. Nadja, gdje si ti? Ne sjećam noge. Mokra ti je jakna. I noge. Ubiće te, mama. A, da, one su pijame. Vous êtes en pyjama? Ah oui, bah oui. Pour moi, celle-là, c'est bien. Pyjamis. Et ya. Ouais, quand tu tournes encore plus. Sada sam mokra, ljudi, ne osjećam noge, peku me koliko me bole. I ja sam opet penjala tamo da snimimo dozgo ako je lepo. Mene. Lezi. Ajde, sedni tamo pozadnji i baci. Mogu da kvasim pantalon. Pa da pusti da radiš. Pusti da radiš. Upit ću ga, majke mona. I vidim Nadja nešto šrpuće, nisam razumela šta. Nadja sad nadrljala jer je pogodila ove sve dečake u glavu, tako da... Djeca! Nadja, ajde! Au! Au! Aj, bez moja, okej, mene gađa, okej. Aj, sad Nadja! U glavu samo! A, dobro! Znači, ove dve naše komšinice su Turkinje. Da, vidite kako su svi izašli tamo, ljudi, koliko hoćete. Bravo, u glavu. Uzeli su sanke. Neke kao sanke su našli. Nadja, ću ja. Sve nas je više. Ekstra, doneli su nešto od kante su skinuli od kontejnera. Au, da će da radi. Čekaj. Au, radi. Pazi. Radi! Bože! A padaju svi. Znači, u svega od nje od kante drvo su doneli. Test, ne drvo, nego... La sœur d'Andjela. C'est moi. Nego 100. Jao. O Bože, Nadja, neko je kurna. O Bože, strašno. Mais t'es des malades. Mais c'était mon idée, ils ont fait ça tout à l'heure. Ah, mais c'est des fous, c'est normal. Bože, Nadja. J'ai plus le quart de sa mère. La télé de la Inače nje se klizaju čizme, pa zato pada. Kad biste vi samo mogli da vidite, jer ne znam da se na kameri vidi koliko ona crvena i mokra i plaši se će da... Znala sam, debil. U lice mi je stavio sneg. J'aurais dû bien te couvrir moi, putain, j'étais ça. C'est même pas. Waouh. Je t'ai vu. Casse-toi, attends, je suis en train de. A da, Raširi, tako je odvratno. Stavili su mi u oko. Ušao je sneg u oko. Pogodili su mi u oko. Pa nije ti niš, samo si crvena previše. Nadja. Sneško. Mu naš, evo, vidite kako je ružan i smiješan. Ne, strašno, sad ima jednu pesnicu u glavi.